Zovem se Viktorija Novosel, imam 21 godinu i dolazim iz Svetog Ivana Zeline, ali živim ovdje u Zagrebu. Sviram klarinet, sviram gitaru. Ne nastupam s klarinetom zato što ga trenutačno nemam, jer sam ga iznajmljivala tijekom glazbene od škole, posuđivala. Pa sad čekam neku bolju priliku da skupim pare i kupim ga. Sviram u prolazu, znači na cesti, imam otprilike tri koje su mi najdraži, Oktogon, Marićev, Miškecov, super je akustika tamo i sviram radi toga što stipendija ne pokriva sve troškove života i studiranja, tako da na taj način zarađujem novce. Ovo je jedna prilika koju ne bih htjela propustiti da se predstavim ljudima. Pričaj sad pod jastucima, vino i dim u poljupcima i miris lješnjaka, nebo plave boje, indiga i ti ja, čini mi se da da sam sve to sanjala. Pokaži mi gdje tu nam ljubi nebo, o zašto smo sada toliko daleko, probudi me. Ja mrzim ove noći, Bože, meni si super. Posebna, svoja, drugačija i nije baš lako otpjevati pjesmu Josipa Lisac koju svi vole na svoj način drugačije. Evo, ti si vjerovala ili ne, jedina, zaista jedina kandidatkinja, jedina osoba koja se pojavila u Super Talentu i na baš neki svoj drugačiji način donijela pjesmu Gdje Dunav ljubi nebo. Ja ti čestitam na tome. Bravo. To je to, to nam treba. Ja sam čuo te nedostatke koje Nina nije mogla čuti. Jer ja imam savršeno uho. Ali nećemo o njima sad. To znamo mi. I ja to mogu čuti. Nina, ona ne može sve. I kad se smiješ, malo falšaš. Zbog tvoje neozbiljnosti ja ću promijeniti svoju odluku. Jer sam mislio reći ne znajući da si to imala grešaka, ali evo sad ću reći zato što se lijepo smiješ, da. Da. Isto da, bravo.